Od 1. aprila u primjeni je prolećni red vožnje 2013. godine. Od novine najvažnija je izmjena trase na liniji broj 6. To je linija na Podbara, centar Adice. Do sada je ta linija išla ulicom Marka Miljanova, kad je skretala sa Kija ulicom Marka Miljanova, odakle je skretala desno ka Kosovskoj ulici i ka Kvantačkoj pijaci gdje se okretala. Sada iz Marka Miljanova autobusi skreću levo, ulaze na terminal na Riblje pijaci. Tu je novo stajalište, okreću se autobusi i vraćaju se ka Adicama. Od drugih novina na gradskim linijama je na liniji broj 2 i na liniji broj 4, gdje umjesto solo vozila u budući će se obraćati iz glavne autobuse sa izmijenjenim intervalima polazaka. Na prigradskim linijama nekih većih izmjena nema, osim vremenskih korekcija, i to vremenskih korekcija na linijama za Bocke, Rumenku i Vojinovo.